Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Riječ spasenja proizlazi iz usta evo očevih. U krilo svoje primi ga, očista Djevo Mario. S nebesa tebe rasvjetli, sad milost Duha Plodnoga, da nosiš Krista Gospoda, nebeskom Ocu jednaka. Ti vrata hrama svetoga, tajanstvem dom zapečaćen, što jedino se otvaraš da stanom budeš previšnjeg. On rođen prije danice, po prorocima obećan, i od anđela navješten, Gospodar zemlji dolazi. Nek anđeli se raduju, nek pjevaju svi narodi, jer višnji skromno dolazi da spasi što je propalo. Nek bude Kriste kralju blag, sa ocem tebi slava sva, ko tješitelju presvetom, i sad i u sve vijekove. Amen. Sa Siona doći će vladar, ime mu je veliko, Gospodin Emanuel, Bog s nama. Hvalite ime Gospodnje, hvalite sluge Gospodnje, koji u domu Gospodnjem stojite, u predvorima doma Boga našega. Hvalite Gospodina, jer dobar je Gospodin, pjevajte imenu njegovu, jer je ljubko. Jer Gospodin sebi odabra Jakova, Izraela za dragu svojinu. Znadem da je veli Gospodin, da je Gospodin naš nad svim bozima. Što god se Gospodinu svidi, to čini na nebu i na zemlji, na moru i u bezdanima. Oblake diže s kraja zemlje, stvara kiše i munje, vjetar izvodi iz krovišta njegovih. On Egiptu pobi prvorođence, ljude i stoku podjednako. On učini znamenja i čudesa usred tebe, Egipte, protiv faraona i svi slugu njegovih. On pobi narode mnoge i pogubi kraljeve moćne, Sihona, kralja Amorejskog, i Oga, kralja Bašanskog, i sva kraljestva Kanaanska, i dade njihovu zemlju u baštinu Izraelu, narodu svom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Sa Siona doći će vladar, ime mu je veliko, Gospodin Emanuel, Bog s nama. Postojani budite, vidjet ćete da vam je Bog pomoćnik. Ime tvoje, Gospodine, ostaje dovijeka, i spomenate, Gospodine, od koljena do koljena, jer Gospodin štiti narod svoj, slugama svojim on je milostiv. Kumiri poganski, srebro i zlato, ljudski su ruku djelo. Usta imaju, a ne govore, oči imaju, a ne vide, uši imaju, a ne čuju, i nema daha u ustima njihovim. Takvi su i oni koji ih napraviše, i svi koji se u njih uzdaju. Dome Izraelov, Gospodina blagosivljaj, dome Aronov, Gospodina blagosivljaj, dome Levijev, Gospodina blagosivljaj, štovatelji Gospodnji, Gospodina blagosivljajte. Blagoslovljen sa Siona Gospodin, koji prebiva u Jeruzalemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Postojani budite, vidjet ćete da vam je Bog pomoćnik. Prema Gospodinu ja sam zagledan, čekam na Boga spasitelja svoga. Velika su i čudesna djela tvoja, Gospodine Bože svevladaru. Pravedni su i istiniti putovi tvoji, kralju naroda. Tko da te se ne boji, Gospodine? Tko da ne slavi ime tvoje? Ti si jedini svet. I zato svi će narodi doći i klanjati se pred tobom, jer se očitovahu pravedna djela tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Prema Gospodinu ja sam zagledan, čekam na Boga spasitelja svoga. Kratko čitanje iz poslanice svetoga Jakova. Strpite se, braćo, do dolaska Gospodnjega. Evo, ratar iščekuje dragocjeni urod zemlje. Strpljive s njime dok ne dobije kišu ranu i kasnu. Strpite se i vi, očvrstnite srca jer se dolaza Gospodnji približio. Evo, sudac stoji pred vratima.
Dođi, oslobodi nas, Gospodine Bože silni. Razvedri lice svoje i spasi nas. Gospodine Bože silni, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, dođi, oslobodi nas, Gospodine Bože silni. O kralju sviju naroda, kog srdačni im žudi plam, od ugla silni kamene, što rajski dom i zemski hram ujedno spajaš, dođi već i čovjeka, svoj zemljan stvor, iz crnog jada spasi sam. Veliča duša moja Gospodina, i klikće duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O kralju sviju naroda, kog srdačni im žudi plam, od ugla silni kamene, što rajski dom i zemski hram ujedno spajaš, dođi već i čovjeka, svoj zemljan stvor, iz crnog jada spasi sam. Zazovimo, draga braćo i sestre, Krista Gospodina, koji se poradi nas ponizio, i radosno mu zavapimo: dođi, Gospodine Isuse. Gospodine Isuse, svojim si se dolaskom udostajao svijetu u pomoć priteći. Očisti nas od opačine naše duše i naša tjelesa. Dođi, Gospodine Isuse. O tajstvom svog otkupljenja nisi se sustezao braćom nas nazvati. Ne dopusti da se ikada od tebe udaljimo. Dođi, Gospodine Isuse. Otkupljenjem nas svojim obdari, da na sudu ne budemo kažnjeni. Dođi, Gospodine Isuse. Kriste, svekoliko je vrijeme ispunjeno bogatstvom Tvoje dobrote i ljubavi, daj nam primiti neuveli vijenac slavu. Dođi, Gospodine Isuse. Tebi, Gospodine, preporučujemo duše oni koji su ovoga svijeta pređoše, umrli svijetu nek Tebi navijeke žive. Dođi, Gospodine Isuse. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, kad je čovjek pao u ropstvo smrti, Ti si ga otkupio dolaskom svoga Sina. Mi ovom službom smjerno ispovjedamo vjeru u njegovo utjelovljenje. Molimo Te, daj nam dioništvo u vječnom otkupljenju. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakog zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivimo Gospodina. Bogu hvala.